Dan grada Vukovara slavi se 3. svibnja. Dobri odnos između Dubrovnika i grada heroja njeguju se već godinama. Našem gradu prijatelju, grad Dubrovnik je ove godine odlučio pokloniti nastup Dubrovačkog simfonijskog orkestra u okviru proslave dana grada Vukovara koja se obilježava 3. svibnja. Dakle, naš simfonijski orkestar danas su na putu i večeras će stići u Vukovar, a imaju dva nastupa. Orkestar će nastupiti na otvaranju festivala nematerijalne baštine, nakon čega u 19 sati na otvorenome, dakle u središtu Vukovara, imaju jedan lijepi program, dakle koncert film i popularne glazbe i sa hrvatskim autorima i sa popularnim filmskim melodijama. U ime grada poklone će uručiti predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica i zamjenica gradonačelnika Orlanda Tokić. Uručit će i monitore za osnovnoškolce grada Vukovara koje upravo grad Dubrovnik je dakle osigurao kako bismo im poklonili za opremanje njihovih informatičkih radionica. Drago nam je da će u ime naših sugrađana moć uručiti čestitku i prigodne poklone i gradonačelniku Penavi i učenicima. I ono što mi je posebno drago ove godine, osim simfonijskog orkestra koji ide s nama, idu i dio naših umirovljenika koji na taj način njeguju vezu između naša dva grada. Suradnja s Vukovarom i veliko prijateljstvo razvijaju se i njeguju već godinama. Mi imamo konstantnu suradnju sa gradom Vukovarom i odlične prijateljske odnose. Dakle, grad Dubrovnik puno pomaže i kroz različite načine i stipendiranja i plaćanja osiguranja za nezbrinutu djecu u Vinkovcima. Dakle, to je opet povezano sa prijateljstvom s gradom Vukovarom i dakle, to je zaista jedan lijepi i kvalitetan prijateljski odnos koji samo se razvija, dakle, on ne stagnira. Ova gradska uprava odnose je proširila i na onaj gospodarski segment. Mi smo u našem mandatu to proširili i na gospodarsku suradnju. Evo, ja vjerujem da će za mjesec i pol dana u gradu biti otvorena Vukovarska kuća koja će biti svojevrsni most ili zelena magistrala do hrvatskog Jadrana, tako da je to znak našeg prijateljstva i dobrih odnosa. Inače, Dubrovnik i Vukovar povelju o prijateljstvu potpisali su još 3. veljače 1993.